Širenje svjesnosti o tome kakva je zapravo bolest, Parkinsonova bolest i koliko puno možemo napraviti sa ranim prepoznavanjem. Pogotovo znajući da osobe koje su oboljele od Parkinsona češće razvijaju i depresiju i demenciju i druge oblike bolesti. Da ovog časa nemamo lijekova koji mogu poboljšati kvalitetu života. Jer to je bolest ne samo koja pogađa pojedinca, nego pogađa i cijele obitelji.